Krštenje je poseban trenutak u životu svakog od Isusovih učenika, prijatelja, ma zapravo bismo mogli reći u životu svakog Isusovog brata i sestre. Naime krštenjem postajemo djeca Božja. Krštenje označava početak vjerskog putovanja i povezivanje s vjerom u Isusa Krista. Jedan od važnih simbola krštenja je voda voda se koristi kao znak čišćenja i novog života. Kada svećenik polije glavu onoga koji se krsti, to simbolizira čišćenje od grijeha i početak novog života u vjeri. Tijekom krštenja svećenik koristi posebno sveto ulje poznato kao krizma. To je ulje koje simbolizira prisutnost Duha Svetoga svećenik stavlja malu količinu krizme na čelo osobe koja se krsti označavajući time posebnu povezanost s duhom svetim krštenje također uključuje svijeću koja simbolizira svjetlost vjere svećenik daje roditeljima i kumu svijeću koja gori tijekom obreda to je podsjetnik da je isus svjetlo svijeta i da vjera treba svijetliti u našim životima kad govorimo o krštenju, valja spomenuti Ivana Krstitelja. On je bio poseban čovjek, poslan da pripremi put Isusu. Ivan je krstio ljude u rijeci Jordan, uključujući i Isusa. Isusovo krštenje je važan trenutak jer je to prvi puta da je svijetu predstavljen kao sin Božji, a krštenjem i mi postajemo dio Božje obitelji, djeca Božja. Krštenje je dakle poput posebnog putovanja u vjeri, gdje simboli i znakovi poput vode, svetog ulja, bijele haljine i svijeće pokazuju da započinje novi način života, život u zajedništvu s Božjom obitelji.